inicirao cijelu proceduru i koju su onda drugi podržali, prihvatilo fakultetsko vijeće. Čestitam Marijanu na nagradi za životno djelo koji je, svi smo se od prve složili, ako itko zaslužuje zbog svoga znanstvenog rada, onda je to on. Dakle, profesor doktor znanosti fra Marijan Mate Mandac, rođen 39. prilično davno, ali hvala Bogu. U Brnazama studirao teologiju na KBF u Zagrebu, doktorirao na sveučilištu u Belgiji, obranivši disertaciju na latinskom jeziku o povijesti kršćanske literature i ne bi niti trebalo brojiti koliko godina predaje od pamtivijeka. Dakle, teologiju na Franjevačkoj, teologiju u Makarskoj, zatim u Zagrebu na Institutu za teološku kulturu i na Akademijskom institutu pri Katoličkom bogoslovnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, a nakon osnivanja Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu 1999. godine prelazi ovdje u Split, postaje prvi pročelnik katedre za povijest kršćanskog nauka. U starosnu mirovinu odlazi završetkom akademske godine 2004. 2005. Znači 10 godina, Bože blagoslovi. Uz redovna predavanja svoj cijeli radni vijek bavio se teološkim istraživanjem i pisanjem. Svoje studije, članke i knjige objavljivao je i u našim izdavačkim kućama, ali također i u prestižnim teološkim časopisima. Bilo bi lijepo možda pogledati koliko je puta na internetu, odnosno na Hrvatsku, pregleda njegovih radova. Sad postoje i te mogućnosti i čovjek se začudi kad vidi nekad koliko je neki rad zaista cijenjen, jer to se vidi koliko to ljudi upotrebljavaju i koliko im služi. Ja znam iz sa svoje strane, a osobito oni koji se bave patristikom, patrologijom, koliko je to vrijedno. Fra Marijanov znanstveni interes usmjeren je na proučavanje teologije prvih kršćanskih stoljeća. Godinama je prevodio najznačajnija dijela s izvornika na grčkom i latinskom, tumačeći povijesnu pozadinu i iznoseći njihovu poruku. Plod dugogodišnjeg ustrajenog istraživačkog rada su koliko dijela? Ne znam. Nešto preko 30. Na Hrvatsku ima 32 znanstvena knjiga. A knjiga preko 30. Prigodom 70. obljetnice života u njegovu čast objavljen je ogroman zbornik znanstvenih radova i nagrada za životno djelo dodjeljuje se za nemjerljiv doprinos hrvatskoj teološkoj misli i kulturi, budući da su Sveto pismo, upravo dijela crkvenih otaca, najvažniji izvor cjelokupne kršćanske misli i kulture. Još jednom od srca čestitke, neka dobri Bog poživi, dale snage i bistre pameti i još ruke kojom se piše. Da. Tako to je razlog zbog čega smo se sad kupili na ruče. I sad ćemo Marijana da nam odluku par riječi. Dobro, ja ću reći par riječi, tim više kratko, što me glasnice još daju, pa ne mogu niti govoriti. Evo, počet ću sa dekanom fakulteta, da mu se zahvalim, što je on došao osobno, preko njega također da zahvalim profesorskom vijeću, koji je, kako smo čuli, to vijeće jednoglasno stavilo za tim i za to da primim nagradu za životno djelo. Pa velim, zahvaljujući njemu što je tu, preko njega zahvaljujem cijelom profesorskom vijeću. Do njega je Don Mladen, koji je doista učinio mnogo. Glavni krivac. Glavni krivac, što ti kažeš, što je do ovoga došlo. I bio je uvijek pri ruci, kad je trebalo i telefonom, uvijek je preskočio bi svojim savjetom i svojom riječju, pa mu se ja zahvaljujem. A i župan mi je rekao u njemu koliko je učinio da ova nagrada bude dodijeljena meni. Pa se Mladenu stvarno iskreno zahvaljujem i drago mi je što je on došao da podijeli svečani ručak s nama danas u ovom dijelu. Evo,
Vincija Umbah i Bernardina. Bernardina su brata, jer se može dogoditi, to je, on je prvi veku državna pomisao, da bi trebalo meni dodijeliti nagradu, a onda je rekao Mladenu, Mladen je to potjezobio ovim rukama, prikazao fakultet i tako je to išlo. Pa se zahvalim Bernardinu, što je inače u ovim zgodama bio velike uslužnosti, kad treba telefonirati za jedno ili drugo, to učinio uvijek rado i odmah, pravim prijateljstvom, pa mu se ja zahvaljujem. Evo i tu je gospodin profesor Dodik, liječnik koji se brine za zdravlje mnogih ljudi, pa i moje. Pa mu stvarno se zahvaljujem što je došao, otkinuo svoga vremena i prebiva u našem svečanom ručku. Nezaboravljani provincijala našega, koji je bio i na dodjeli nagrade Leoida. Danas je ovdje. On je sigurno puno zaposlen, pa je uspio svoje vrijeme oduzeti, doći danas tu. Onda mu se zahvalim što je uzelo jednu knjigu koja je mene na brzi. Iziće brzo. I ta je knjiga, možda najbolje što sam je učinio, štrenje u novome zajedno notacije Euharistije. Novome zajedno notacije je to za preferencije da se objavi. Tu je Marko Babić, koji je uistinu mnogo činio za mene i za naše crkvene oce zajedničke, jer je godinom objavljivao bilo službi Božjoj, bilo posebno dijela crkvenog otaca. Pa mu se ja zahvalim preko njega Makarskoj teologiji kao takvoj. Žao mi što nema domazeta, jer u njega su još dvije knjige koje bi trebalo vidjeti svjetlost dana, pa mi je drago što je Mare Marko došao. Pozdravljam svoju rodbinu, dvije sestre i njihovu mladež koji su došli ovdje, jer i njima sigurno nije bilo jednostavno svoje vremena oduzeti doći ovdje na kanal. I onda razumije se, pozdravljam sve druge koji su došli zajednički proslaviti ovaj naš svečani ručak. Je to učast, to može moju, ali lako ćemo zato što je moja, nego naša zajednička je proslava, pa svima želim dobrodošlicu i ukusan i dobar tijek i živjeli.